Pod pokroviteljstvom općine Fažana sinoć je na ljetnoj terasi MMC-a u Fažani predstavljena knjiga Povijest kao diktatura kapitala autora pulskog profesora filozofije i sociologije Bore Stipanovića, koji već gotovo tri desetljeća živi i radi u Njujorku. Ovo je četvrta knjiga profesora Stipanovića koja je iz tiska izašla prošle godine, no kako zbog pandemije lani nije dolazio u Valbandon gdje s obitelji boravi ljeti, nije bilo prilike da je javno predstavi našoj publici. U njoj se autor bavi kapitalom i kapital odnosom, koji je prema njemu metafizička vrijednost koja nadilazi stvarnost i predstavlja kategorički imperativ ne samo za kapitaliste nego i države te nadničare za koje drži da su ključ za razumijevanje nastanka kapitala. Možemo mi govoriti o slobodnom tržištu, slobodnim građanima, ne znam i tako dalje. Međutim, to nije sloboda, to je diktat kapitala. Vi ne možete, na primjer, Jeff Bezos koji ima negdje oko 110 biliona dolara vlastiti prihod ili recimo oko 700 biliona njegova cijela firma, ako se ne varam, sad ne znam koliko je, ali barem takav sam podatak našao dok sam ovo pisao prije dvije godine. On ne može spavati, znate, od toga koliko mu je taj diktat prisutan. Koliko. To nije samo zbog toga što on želi biti bogat, nego zbog toga što ne smije izgubiti. Ako izgubi, on ne samo da gubi svoj vlastiti novac, on gubi jedan cijeli aspekt društvenog života. Profesor Stipanović, među ostalim, ističe da u cijeloj ljudskoj povijesti čovječanstvo nije našlo načina da se riješi kapital odnosa, te je skeptičan da će se to u skorijoj budućnosti i dogoditi. Nivo kreativnog ljudskog rada na tom nivou da ne može stvarati obilje kapitala, jel da, ad hoc, odjedan put, koje bi uslovljavalo promjenu društva i sasvim drugačije ponašanje. To je nemoguće. Dakle, moramo se pomiriti s time da će ovaj odnos, to je moje mišljenje, ja nisam siguran, ali nisam optimističan da će ta dinamika biti velika i da će se kroz skoro vrijeme nešto promijeniti u svijetu, pa ni u Hrvatskoj. Mijenjat će se, dodaje, kreativni rad čovjeka, no pitanje je kolika će biti njegova dinamika da bi se čovječanstvo oslobodilo opsade i diktature kapitala. Promocija održana u suorganizaciji Udruge antifašista grada Pule te Udruge antifašističkih boraca i antifašista Tito Fažana. U posvetu autora knjiga se mogla kupiti po cijeni od 40 kuna. Profesor Stipanović izdao je u međuvremenu novu knjigu, a to je Antonio Smarelja, Sigetski vazal u Metropolitan operi u Njujorku 1890. čija se promocija uskoro očekuje u Puli. Antonio Smarelja je stigao u New York kao odabrani novi val mladih europskih kompozitora nakon izuzetno duge tradicije belkantizma i njemačke opere na čelu sa Wagnerom. I kad se to njujorsko tržište na kojem je dominirala njemačka opera i Wagner zasitilo svih tih stvari, nova opera je izgrađena 1883. godine, ne ova sadašnja Metropolitan, nego ona koja je 67. srušena, 1967. Onda su pozvali mlade kompozitore. On je bio jedan od trojice prvih koji su ušli u taj program. Više sa sinoćnje promocije donosimo u idućem izdanju Kronike općine Fažana u nedjelju 11. srpnja u 19 sati.